Dobar dan svima, pozdravljam sve Osječanke i Osječane i evo još jednom prije svega želim izraziti iskrenu i duboku sućut svim obiteljima naših preminulih sugrađana u proteklih nekoliko dana. Još uvijek se nalazimo u fazi linearnog rasta oboljelih osoba u gradu Osijeku, što nam je na zadovoljavajućoj razini, no ono što moramo učiniti da spriječimo potencijalni eksponencijalni rast i da zaustavimo daljnje širenje virusa. Shodno da smo proteklim danima uočili povećani broj izlazaka naših sugrađana na javna mjesta i okupljanja u većim grupama, bez obzira da li se radi na klupama, nogometnim ili sportskim igralištima, zbog toga smo odlučili mobilizirati i aktivirati dodatne operativne snage grada Osijeka i podići ih na preko 300 osoba koje će svakodnevno provoditi, kontrolirati i učestvovati u svim onim mjerama koje su trenutno na snazi. Također htio bih se zahvaliti svima njima jer jednom svojom solidarnošću, aktivnim pristupom doprinose tome da grad i u ovim okolnostima može koliko toliko normalno funkcionirati i svi naši pripadnici operativnih snaga će do kraja ovog tjedna i imati službene iskaznice kako bi se mogli po potrebi identificirati. Ono što bih htio napomenuti da srce našeg gradskog stožera, ljudi koji rade pozadinske poslove i kako bi moglo život u gradu funkcionirati, do sada u proteklih 10 dana od kada vodimo i službenu statistiku izdali su preko 3500 propusnica, odgovorili na više od 17000 mailova i odgovorili na preko 25000 telefonskih poziva. Gradska poduzeća su isto tako sastavnice Gradskog stožera civilne zaštite grada Osijeka i u ovom trenutku oni su isključivo u funkciji upravljanja ovom kriznom situacijom, te se svakodnevno prilagođavamo i provodimo sve one aktivnosti i odluke koje donosi Nacionalni stožer civilne zaštite Republike Hrvatske. U tom kontekstu gradska poduzeća imaju iznimno važnu ulogu, jedna od njih je i naša gradska tržnica i evo ono što možemo reći da očekujemo vrlo vjerojatno i tijekom današnjeg dana, i to je jedini preduvjet da ponovno započnemo sa radom vanjskog dijela tržnice, znači očekujemo da nam Nacionalni stožer dostavi suglasnost za početak rada. To nam je od iznimne važnosti, isključivo zbog toga što svi naši domaći poljoprivredni proizvođači moraju imati mogućnost da plasiraju svoje proizvode u ovo doba godine kad im je potrebno za plasman, ali isto tako i za njihovu buduću egzistenciju. Ovo je trenutak da ozbiljno počnemo razmišljati ne samo u Osijeku, ne samo u Slavoniji, nego u Hrvatskoj, da povežemo zelenu i plavu Hrvatsku, odnosno da poljoprivreda bude samodostatna za naše potrebe, a isto tako konkurentna i održiva. Također bi apelirao na sve OPG-ovce, ali isto tako na općine iz kojih i gradovi iz naše županije iz kojih dolaze prodavati na našu gradsku tržnicu, da im se pravovremeno omogući izdavanje propusnica kako bi već od sutrašnjeg dana, ukoliko danas budemo dobili odluku, bili u mogućnosti doći na našu tržnicu i ponuditi svoje proizvode i usluge. Tržnica će biti organizirana i to smo već prije dva tjedna dostavili i županijskom stožeru koji je to uputio Nacionalnom stožeru sa svim potrebnim mjerama zaštite koje su nužne kako bi zaštitili i to područje od socijalnih kontakata, odnosno od potencijalnog širenja virusa. Što se tiče OPG-ovaca, tu nam je bitno još da daju svoje potrebe, svoje mogućnosti, da iskažu kojim bi danima dolazili, da znamo postaviti i organizirati vanjski dio tržnice. Također se zahvaljujem i djelatnicima policije koji su nam na usluzi i u koji će u početnim danima kada tržnica profunkcionira biti u potpunosti na raspolaganju i isto tako kontrolirati sve one mjere koje se trebaju poštivati. Kada govorimo o GPP-u, GPP je do sad organizirao niz izvanrednih autobusnih linija, prvenstveno namijenjenih onim nužnim djelatnostima koje moraju funkcionirati, uveo je i neke dodatne linije unutar grada s obzirom na radna vremena, prvenstveno tu mislim na Klinički bolnički centar Osijek, ali isto tako smo u fazi uvođenja novih izvanrednih linija izvan grada Osijeka za one djelatnike koji imaju radnu obvezu i svakodnevno dolaze u grad Osijek. Također, direktor
GPP-a će reći nekoliko riječi vezano uz butre, odnosno uz onaj problem kako ćemo ga riješiti na način da kada prestane zabrana javnog prijevoza, da im se uvaži, odnosno produži vrijeme trajanja i korištenja njihovih karti mjesečnih, odnosno u ovom slučaju godišnjih. Što se tiče Crvenog križa, Crveni križ na brojni upit građana organizirali smo i uvođenje nove telefonske linije SOS telefona preko kojeg će svi naši sugrađani starije životne dobi, znači više od 65 godina, oni nemoćni, invalidne osobe, ali prvenstveno one koje nemaju nikoga od svoje obitelji, prijatelja ili djece, da se u njihovo ime Crveni križ obavi plaćanje svih mjesečnih računa. Tu bih apelirao na sve mlade, na sve one sugrađane koji mogu i trebaju pokazati u ovoj situaciji solidarnost kako bi izašli u susret svima onima kojima je to potrebno i kako bi se spriječilo, odnosno omogućilo da oni što manje izlaze u ovoj situaciji van iz svojih domova. Na kraju htio bih reći da bez obzira što imamo dobru epidemiološku u ovom trenutku situaciju, pred nama je sve ljepše i ljepše vrijeme što nas mami van i tu moramo reći da moramo doći u situaciju da se naružamo, ja bih rekao još većim strpljenjem, da podignemo našu razinu odgovornosti na još veći nivo, jer sam siguran da svi mi, sve građanke i građani grada Osijeka, želimo da se ova situacija što prije završi i da se vratimo životu kakav smo poznavali prije, odnosno do prije mjesec dana. No to jedino možemo svi zajedno, ukoliko se uistinu pridržavamo svih pravila, izbjegavamo socijalne kontakte i damo svoj doprinos u ovoj kriznoj situaciji. Hvala vam. Tržnica Osijek trenutno od 8 svojih što tržnica što prodajnih mjesta funkcionira na 3 tržnice, to je Retvala sa ribarnicom, Donji Grad sa nekoliko mesnica i ribarnicom i voćarnom i glavna tržnica na Gajevom trgu funkcionira u cijelosti u zatvorenom dijelu. Funkcionira na način da imamo jedan ulaz, jedan izlaz, brojimo ljude, dezinficiramo ih, jedini u Hrvatskoj imamo i dezo barijere za obuću. Također, dogradonačelnik je rekao, ja bih još jednom istakao, zahvaljujem se iznimno policiji, svaki dan obiđu, pomognu i molit ćemo ih sada da ako budemo otvarali od sutra otvoreni dio tržnice, da nam i dalje pomognu sa policijom, da nam dodatno pomognu u ostvarivanju što boljeg reda. Ono što mi sad trenutno na tržnici radimo, pripremamo prema okvirnim napucima i prijedlozima što lokalnog stožera, što županijskog stožera, iako još nemamo od nacionalnog stožera točne smjernice, ali okvirno pripremamo tržnicu u smislu da proširujemo prolaze, da što veći budu prolazi između klupa, zatim stavljamo stretch foliju tako da korisnici ne diraju direktno hranu i molimo ih ovom prigodom da korisnici, ono što su navikli na tržnici, da sami biraju prehrambene proizvode, to više ne smiju činiti. I ono što ćemo napraviti, u cijelosti smo zapravo sada već ogradili za otvoreni dio tržnice, zahvaljujem se sportskim objektima na ustupljenim ogradama, pregradama. Mislim da ćemo sa brojem od ukupno 200 ljudi koje ćemo puštati na 7000 kvadrata prostora, mislim da će to biti dovoljno prohodno i da ćemo moći zadovoljiti sve ove mjere koje očekujemo od nacionalnog stožera. Također, ukoliko uočimo da je na nekom mjestu veća gužva, mi ćemo zatvoriti ulaz ranije, prije nego što dođemo do broja do 200. Ja molim sugrađane prije svega na strpljenje, jer najveći nam je problem što svi čekaju ujutro od 7 ljudi počnu dolaziti na tržnicu. Molim vas, nemojte dolaziti od 7 na tržnicu, molim vas, nemojte doći svi u 8 ujutro, zato što već od 10-11 sati je poluprazna tržnica. Znači, slobodno dođite 10, 11, 12, 1, nitko ne ode sa tržnice prije 1 sat. Mi ćemo sad raditi od 8 do 17 sati radi tržnica, znači slobodno možete doći. U 17 sati naravno neće biti svih trgovaca, ali od 1, 2 će sigurno biti svi trgovci.
Sad specijalno zbog Uskrsa radimo poseban red za ribarnice. Ribarnice rade u zatvorenom dijelu tržnice, ali ćemo napraviti odvojeni red za ribarnice, tako da oni koji dolaze samo u ribarnicu mogu stati u taj odvojeni red. Mi ćemo ih to informirati ispred ulaza u tržnicu. Jedini je ulaz ovaj na prolazu uz dostavni trakt. To je jedini ulaz na tržnicu. Izlaz je prema parkirališnom prostoru. Ispred tvrtke GPP. Kao što je opće poznato, Nacionalni stožer civilne zaštite donio odluku o zaustavljanju javnog gradskog prijevoza na razini Republike Hrvatske. Međutim, u suglasnosti i dogovoru sa gradskim stožerom, županijskim stožerom, naravno iz odobrenje Nacionalnog stožera, uvedene su vanredne linije kako bi se zapravo omogućio dolazak ljudima na posao iz posla, onima koji imaju naravno radnu obavezu. Polasci koje smo odredili, odnosno obuhvatili, su jutarnji sati od 5 do 8, podsjećam popodnevnim satima od 2 do 5, te naravno i za noćne smjene u 10 sati. Kao što smo rekli u prijašnjim obraćanjima, rekli smo da ćemo pratiti razvoj situacije, naravno sukladno tome se i prilagođavati, pa smo na zahtjev Opće bolnice Osijek uveli dodatne polaske koji su uvedeni u noćnim satima vremenima 7, 8 i 9 sati. Time je omogućen zapravo djelatnicima opće bolnice dolazak i odlazak na posao kako bi svoju radnu obavezu što kvalitetnije obavljali. To smo omogućili na način da smo uveli na liniji, takozvanoj liniji 1, gdje je nekada prometovao tramvaj, a sada prometuje autobus. Uveli smo dodatne polaske, kao što sam rekao, čime smo pokrili zapravo ova vremena dolaska i odlaska na posao. Nadalje, kako imamo dogovor sa stožerima na razini da se organizira vanredni prijevoz kako u gradu Osijeku, tako i u prigradu, uveli smo dodatne vanredne linije kojima je omogućena migracija radnog stanovništva iz grada Osijeka prema određenim općinama, prvenstveno mislim na općinu Laslovo i Ernestinovo i naravno iz same općine prema gradu. Dakle, što se tiče prometovanja, trenutno imamo 8 vanrednih linija na kojima prometuje 15 vozila, to jest autobusa. Ti autobusi se naravno dodatno i pojačano održavaju i čiste i naravno dezinficiraju za to pripadajućim sredstvima. Naravno da su podijeljena i zaštitna sredstva našim djelatnicima, vozačima prije svega. Što se tiče samo korištenja, i dalje se vrši ulazak na prednja vrata. Putnici su dužni raditi prijavu sa našim butrama i naravno imati za to adekvatne propusnice izdane od nadležnih tijela, odnosno u ovom slučaju poslodavaca. Što se tiče samih korisnika, odnosno naših putnika, na njih apeliram na jedan racionalni pristup i da se pridržavaju svih pravila propisanih novo nastaloj situaciji. Tu prvenstveno mislim i u prilog tome govorim da smo instalirali na prednja vrata na ulazu vozila dozatore sa dezinfekcijskim sredstvima, tako da mogu vršiti dezinfekciju ruku. Što se tiče svih pravovremenih, pravovaljanih informacija, one su iste, se nalaze na našim internet stranicama. Tu prvenstveno mislim na polaske i dolaske naših vozila koji su zapravo prilagođeni ovim vremenima, što smo rekli na početku dolaska i odlaska na posao. Što se tiče godišnjih karata, kao što je prije mene već spomenuto, znači GPP će naravno voditi interes o svojim putnicima, pa ćemo za ovaj dio za koji određene kategorije ne koriste javni gradski prijevoz omogućiti u nadolazećem periodu naknadu u vidu dodatnih mjeseci korištenja tih istih godišnjih karata, odnosno u ovom slučaju naših butri. To je za sada to, evo, dalje ćemo pratiti razvoj situacije. Gradsko društvo Crvenog križa Osijek sukladno i pozivima građana, ali i u dogovoru sa stožerom civilne zaštite grada Osijeka uvodi praktično novu uslugu, iako na neki način to smo i do sada radili. Naime, naši sugrađani će od 14. travnja pozivom na naš SOS telefon 494062 moći i koristiti našu uslugu posredovanja u plaćanju računa, znači režija, one koji im stižu svaki mjesec. To radimo s ciljem da bi zaštitili naše sugrađane, stari
starije od 65 godina, sve kronične bolesnike, teško pokretne osobe, odnosno osobe s invaliditetom. Pozivom na taj broj sugrađani će dobiti točnu uputu na koji način će pripremiti račune, predati novce, isto tako primiti plaćene račune. Naravno, moramo platiti naknadu, s tim da ćemo tu naknadu gledati zaista mjesto za plaćanje računa, gdje je ta naknada za plaćanje računa najmanja. Apeliram svakako na sve one starije sugrađane koji imaju obitelj, prijatelje, susjede koji to mogu obaviti za njih, da prvenstveno onda dogovore to sa tim osobama i da to probaju obaviti na najsigurniji mogući način, odnosno plaćanje računa internet bankarstvom. Oni koji nemaju tu mogućnost svakako se mogu javiti od utorka 14. travnja na naš SOS telefon i mi ćemo obaviti tu uslugu za njih tog dana ili narednog dana, sve prema dogovoru i ovisno o broju poziva. Svakako je bitno spomenuti da svi naši volonteri i djelatnici dolaze isključivo na poziv korisnika, znači da se ne kontaktira s osobama koje su došle nenajavljeno. Svi naši volonteri i djelatnici će biti u odorama Crvenog križa, imati odgovarajuće iskaznice i dužni su se identificirati samom korisniku, a sa ciljem sprječavanja mogućih prevara naših sugrađana. Također, jedna lijepa informacija, zapravo tvrtka Žito je osigurala donacije paketa povodom uskršnjih blagdana. Mi ćemo preuzeti tu donaciju konkretno za grad Osijek, radi se o 915 paketa koji će biti dostavljeni na kućni prag korisnika, tako da korisnici ne moraju izlaziti iz svojih domova i na taj način se dodatno izlagati mogućoj zarazi. Sami korisnici će biti samo korisnici centra za socijalnu skrb, znači isključivo zajamčene minimalne novčane naknade u ovom trenutku, tako da apeliram na sugrađane, svi će dobiti paket na kućni prag, ali da nam ne opterećuju telefon upravo zbog ovih ljudi koji trebaju dostavu namirnica, lijekova ili moguću uslugu plaćanja računa. Hvala.